Primijenjeni umjetnici i dizajneri osmišljavaju, izrađuju i uređuju čovjekovu okolinu kako bi predmeti u njoj bili što funkcionalniji i ljepši. Oni su zaslužni za izgled automobila, kompjutora, namještaja, ambalaže, plakata, odjeće. Grafički dizajneri, scenografi, dizajneri odjeće, dizajneri interijera i srodna zanimanja iz područja primijenjene umjetnosti i dizajna stječu se u Osječkoj školi primijenjene umjetnosti i dizajna. Ja mislim da je već svima dobro poznata naša škola koja je sada čista umjetnička i već dosta dugo se govori o tome, o promjeni naziva škole. To nam je zapravo centralni događaj ove školske godine i na to smo jako ponosni zbog toga što smo prepoznatljivi kao jedina umjetnička škola u istočnom dijelu Hrvatske. I grad Osijek sustavno prepoznaje potencijale primijenjene umjetnosti i dizajna i to sve više nastoji iskoristiti u povećanju konkurentnosti. Ovdje su divni, mladi potencijal grada Osijeka, kreativna djeca koje itekako imaju strpljenja, vješto radi, imaju dobre učitelje i na dosta mjesta su osvojili značajne nagrade i priznanja. Prema to ovdje u istočnoj Slavoniji možemo reći da imamo veliki potencijal, 350 djece koje itekako snažno doprinese, ja bih rekao, i dizajnu, ali i promociji grada Osijeka. Sigurno da ćemo ih značajnije uključiti u promociju grada Osijeka kod Europsku prijestolnicu kulture 2020. U galeriji škole otvorena je zanimljiva edukativna izložba Praksa u teoriji, teorija u praksi. Ova izložba je prva u nizu edukativnih izložbi koje će ujedno biti i promidžbene izložbe za učenike osnovnih škola koji eventualno se žele upisati u našu školu. Na izložbi se mogu vidjeti učenički radovi nastali kroz praktične vježbe na predmetu teorija oblikovanja profesora Tihomira Taborskog. Kultura, umjetnost je nešto što je u samim porama grada, u karakteru grada. To vam je kao u sportu, znači kad se hoće napraviti nešto kvalitetno, nećete kupovati igrače izvana, nego krećete sa nekakvim svojim mladim ljudima, jel tako? Tako isto i ovdje. Oni su budućnost i Osijeka i Hrvatske. Mnogi bivši učenici Osječke umjetničke škole danas su prepoznati i cijenjeni umjetnici. Marko Dješka kao animator, mislim, on je sad stvarno postao jedno ime i sve je bolji i bolji u tome, ne samo u Hrvatskoj, van države isto. Stjepan Šandrk je postao velika faca u Zagrebu, a kad se postaje faca u Zagrebu, onda je već to nešto, je li tako? Dobar dio njih sad ovdje radi u ovoj školi kao profesor. Znači, nastavlja se taj nekakav začarani krug dalje, mi podučavamo nove, ko zna što se oni mogu napraviti.